Odmah iza potresa u kojima je Glifoteka kao jedna od 9 zgrada akademije koje su bile jako oštećene u potresu, mi smo oformili jednu prvu grupu koja je predložila obnovu i dala neke ideje kako bi se moglo pristupiti obnovi, a zatim smo se prijavili na natječaj Ministarstva kulture i medija sa 8 zgrada i potpisali ugovor o obnovi, u ovom slučaju Gliptoteke, konstruktivnu, a zatim i cjelovitu obnovu u ukupnom iznosu od 147 milijuna. I tu nam je Ovdje je dobro tako.